Dobar dan. Ja sam doktorica Nadežda Bilić, oftalmologinja iz Poliklinike za oftalmologiju Bilić Vision u Zagrebu. Danas ću vam pomoći da shvatite kako se može pobjediti glaukom. Glaukom je očna bolest koja je vrlo opasna, može uzrokovati sljepoću ukoliko se ne liječi i ukoliko se ne otkrije na vrijeme. Vrlo često pacijenti misle u starijoj životnoj dobi da se radi o katarakti ili zamućenoj očnoj leči, da se radi o pogrešnim naočalama, da je oslabila dioptrija iz nekog razloga, a zapravo se radilo o glaukomu koji je već dijelom oštetio vidni živac. Zato je jako važno glaukom otkriti na vrijeme, a kada se već otkrije, onda ga redovno kontrolirati. Kada govorimo o glaukomu, onda spominjemo dvije glavne vrste glaukoma. Jedna je glaukoma otvoreno kuta, od koje boluje preko 90% oboljelih, koja je opasna zbog toga jer nema znakova, nema simptoma, oko ne boli. Kada dođe do pada vidne oštrine, već je oštećeno više od 30% niti nernog živca. Zbog toga je jako važno da se on rutinskim kontrolama, rutinskim pregledom očiju kod oftalmologa otkrije na vrijeme. Druga, drugu grupu predstavlja glaukom zatvorenog očnog kuta, a od njega boluje svega desetak posto ljudi. Međutim, taj glaukom uh, zatvara očni kut i dovodi do jakih bolova, jake glavobolje, bolova u očima, čak i do povraćanja zbog jakih bolova. Tako jedno stanje će vas odmah kod oftalmologa koji će diagnosticirati da se radi o glaukomu i poduzeti mjere bilo medikamentozne ili operativne da se tako vaše stanje riješi. Što se može učiniti u preventivi? Nakon 40. godine života rutinski mjerimo svakom ko dođe na očni pregled, mjerimo očni tlak. Poslije 40. godine života smatramo da počinje već ubrzanije starenje našeg organizma. I zbog toga stari očni kut, on se sužava. Oticanje komorične vodice iz oka nije tako efikasno kao što je bilo ranije. Pogotovo ako imate genetski sužen očni kut koji ste naslijedili po nekome, po roditeljima, debi ili baki. Znači, vi morate biti ti koji će dati inicijativu da se provjeri očni tlak poslije 40. godine života. Nema, nažalost, razređenog sustava u državi koji bi vas pozivao da dođete na rutinsko mjerenje očnog tlaka. Zato mi i inače kažemo oftalmolozi da jednom godišnje, poslije 40. godine, treba otići oftalmologu, ne optičaru po naočale, nego oftalmologu radi provjere stanja oka, a tada će se ujedno i izmjeriti očni tlak. Ako je očni tlak otkriven onda je ključna riječ njegove regulacije kontrola, kontrola, kontrola. Znači, ne možemo se zadovoljiti, ja sam bio na pregledu, meni su dali kapljice, izmjerili su mi vidno polje i ja ću sada doći za sljedeća tri ili šest ili godinu dana na kontrolu. Vi morate raditi vidno polje u prvih dvije godine, svaka tri mjeseca. To znači šest do osam puta u dvije godine zbog toga jer se tako otkrivaju ne samo defekti koji nastaju, a koji nas vode o tome da li je naša terapija koju smo vam dali dobra, nego i o vrsti glaukoma, da li je to glaukom koji može biti normotenzivan, znači da su uredne vrijednosti očnog tlaka, a da ipak dolazi do propadanja vidnog polja. Zato postoje danas moderne metode kojima se to može dijagnosticirati. Nekad smo mislili, izmjerili smo očni tlak, ako je on bio iznad 20 mm žive, smatrali smo da čovjek ima glaukom, pogotovo ako smo pregledom očnog kuta utvrdili da je sužen noćni kut. Ili promjenama na glavi vidnog živca utvrdili da postoje određene promjene. Danas znamo da to definitivno nije dovoljno. Potrebno je izmjeriti debljinu rožnice, koja ima prosjek ljudska rožnica debljinu oko 550 mikrona, ali mi danas znamo, ako je ona tanja, znači ispod tog broja, da je realni očni tlak viši nego ga mjerimo. Ako je ona deblja, realno očni tlak je niži nego što ga mjerimo. Znači, najprije treba napraviti još i pahimetriju uz očnog tlaka. Već sam spomenula da treba svaka tri mjeseca u prve dvije godine kontrolirati vidno polje. Ima još jedna fantastična pretraga koja otkriva promjene u strukturi vidnog živca. Zove se OCT ili očnice CT kako ga pacijenti popularno zovu. Znači njega treba odmah po otkrivanju ili diagnostici ili sumnji na glaukom napraviti. Znači s njimi se vidni živac i s njimi se stanje mrežnice u okolini. Ukoliko je došlo do stanjenja, to već upućuje na to da počinju promjene određene uh, specifične za glaukom. Također, barem dva put godišnje treba ponoviti OCT. Mjerenje očnog tlaka je rutinsko. Svaka dva mjeseca treba doći na kontrolu. Terapija nije za stalno. Danas je bila dobra ova. Sutra ćemo nadodati neku drugu. Kombinirat ćemo sa laserom. Znači učinit ćemo sve da se vrijednost očnog tlaka dovede između 15 i 16 mm žive. Znači, možemo imati varijacije da je tlak niži, da je tlak viši, ali definitivno to je ono čemu težimo između 15 do maksimum 17 mm žive. Zato jer danas znamo da svako povećanje, makar i za milimetar, vodi gubitku dijela vidnog polja u određenom vremenskom periodu i možda u konačnici i do gubitka vida. Oči su vaše najveće blago. One su najvažniji osjetili organ. Stoga brigu o vašim očima s punim povjerenjem povjerite stručnjacima u Poliklinici Bilić-Vižen.